Jako sam zadovoljan svojim drugim mjestom prošle godine u konkurenciji juniora. Bila je velika konkurencija, bilo nas je 10. Od mogućih pet utrka vozio sam tri, prve dvije sam bio treći, treću sam bio drugi, zadnje dvije nisam mogu voziti zbog obaveza. Ove godine radimo auto, tako da nismo još počeli voziti ovu sezonu, na kraju sezone ćemo se vjerojatno priključiti. Zbog čega je ova disciplina toliko specifična? A specifično je po tome što se vozi oko čunjeva i vozi se i u rikverci naprijed i poteže se ručna i to je u stvari ko ispit iz spretnosti za aute.